Živjeti ono što naučavamo. Neki je čovjek, Nikodem, bio farizej i jedan od židovskih vođa. Noću je došao k Isusu i rekao mu: Učitelju, znamo da si učitelj poslan od Boga. Ivan 3, 1 i 2. U učitelju poslanom od Boga nebo je ljudima dalo ono najbolje i najveće što ima. Onaj koji je stajao u vijeću najvišega, koji je prebivao u najtajnijem svetištu vječnoga, odabran je da osobno otkrije čovječanstvu znanje o Bogu. Svaka zraka nebeske svjetlosti koja je ikada doprla do našeg palog svijeta došla je kroz Krista. On je bio taj koji je govorio kroz svakoga tko je tijekom svih vijekova objavljivao Božje poruke čovječanstvu. Sve vrline očitovane u najvećim i najplemenitijim dušama na zemlji bile su njegov odraz. Josipova čistoća i dobročinstvo, Mojsijeva vjera, krotkost i dugotrpljenje, Ilijina postojanost, Danijelovo plemenito poštenje i nepokolebljivost, Pavlova revnost i samopožrtvovnost, umne i duhovne sile koje su se pokazale u svim tim ljudima i u svim ostalima koji su ikada živjeli na zemlji, samo su ocija i sjaja njegove slave. U njemu se očitovao savršeni ideal. Krist je došao na svijet kako bi otkrio taj ideal kao jedino pravo mjerilo kome treba težiti, kako bi pokazao što svako ljudsko biće može postati i što će, kroz obitavanje božanskog u ljudskom, postati svi koji ga prihvate. Došao je pokazati kako se ljudi trebaju naučiti kao što to priliči Božjim sinovima i kako na zemlji mogu prakticirati načela i živjeti život neba. Božji najveći dar dan je kako bi se ispunila čovjekova najveća potreba. Ono što je Krist naučavao, to je i živio. Primjer sam vam dao, rekao je svojim učenicima, da i vi činite kao što ja vama učinih, kao što sam i ja čuvao zapovjedi oca svoga. Ivan 13.15, 15.10. Na taj su način Kristove riječi našle savršen dokaz i primjer u njegovu životu. I više od toga, on je bio ono što je naučavao. Njegove su riječi bile izraz ne samo njegova vlastitog životnog iskustva, već njegova karaktera. Ne samo što je naučavao istinu, on je bio istina. To je bilo ono što je davalo silu njegovu učenju.